Rijeka. Oduvijek sam se pitao kako to da se grad na moru naziva rijekom, ali nikad se nisam potrudio saznati odgovor. No ulaskom u kajakaštvo i veslajući po rijekama Hrvatske, otkrili smo rijeku koja kao da nas je priželjkivala. Tako se odgovor na moje davno postavljeno pitanje počeo sam nametati. Dakle, grad Rijeka je dobila ime po rijeci naravno, rijeci Riječini, a ona je dobila ime na osnovu svog prirodnog svojstva, moćnog riječnog toka. Moćna, ali samo 19 km duga, izvire podnolitice brda Kičeja. Izvire iz pećine u krškom području riječkog zaleđa zvanom Grobnišćina. Izvor Riječine već više od 100 godina koristi se za vodoopskrbu rijeke. Još je neistražen i ne zna se točno od kuda se sve voda nakuplja. Ona stvara vitalni ekosustav koji njeguje raznoliku floru i faunu te održava živote duž svojega puta. Živote poput zaštićenog bjelonog raka, dunavske pastrve i mnoge druge. Pa je tako Riječina jedinstvena jer je jedina rijeka Jadranskog sliva u kojoj živi dunavska pastrva. Ona je skriveni biser prirodnih ljepota koji strpljivo čeka da bude otkriven. A u novije vrijeme njeni brzaci sve više privlače kajakaše. No da bismo ju zaveslali, potrebno nam je malo više vode u njenom koritu. Nakon kiše, riječno korito se napunilo. Prvo smo veslali od izvora, pa sve do prve veće brane koja se nalazi kod sela Zoretići. Idući izazov bio je veslanje do Martinovog sela i na posljetku do Lukeža. Ali nešto mi je bilo čudno. Iako zabavna i brza, Riječina nije baš opravdala svoje ime. Nije mi djelovala tako moćno da bi gradu nadjenula ime. Vjerovali smo kako je to kraj našeg veslačkog istraživanja,
jer je rijeka od Lukeža nizvodno zatrpana branama. Ili smo barem tako mislili. Jedne jeseni šetao sam nizvodno od brane Valići u okolici Pašca, tamo gdje je kanjon riječine najdublji. Primijetio sam da tu prestaju umjetne brane i pojavljuje se netaknuta priroda. Vidio sam da se može spustiti u isušeni kanjon i to me zaintrigiralo. Bio sam šokiran vidjeti isušeno korito. Zar je to ta rijeka koja je tako moćna da je gradu nadjenula ime? I tada sam vidio pravo lice riječine. Tužno lice zaboravljene i ranjene rijeke. Zbog ljudskih intervencija, vodostaj tog dijela riječine bio je vrlo nepouzdan, odnosno nije ga ni bilo. Rijeka se pojavljivala samo nakon obilnih kiša i vrlo brzo bi iscurila, što jako loše utječe na život u rijeci. A moto grada Rijeke je grad koji teče. A to je očito ironija, jer tu više ništa ne teče. Grad Rijeka diči se nepostojećom rijekom. Par kilometara uzvodno od kanjona nalazi se 35 metara visoka brana koja razdvaja riječinu na dva dijela. Gornji tok koji donekle teče i donji tok koji je veći dio godine nažalost suh. Rijeka ne postoji više, a svaka kap vode koja stigne nestaje u hidroelektrani koja ne ostavlja ništa prirodi. I dok mi je bilo žao riječine, u glavi mi se rodila ideja. Nisam htio pamtiti riječinu po suhom kanjonu kod Pašca. Htio sam ga ponovno vidjeti, ali ispunjenog vodom. Od tada sam čekao prve jesenske kiše kako bih istražio taj dio rijeke dok je pun vode. Htio sam zapravo vidjeti može li se stvarno nuda proći kajakom. Godinu dana kasnije, s prvim jesenskim kišama, kanjon se napunio. Beli i ja zaputili smo se istražiti nepoznati dio riječine. Kanjon kod Pašca. Dio rijeke kojim se nikad nije veslalo. Na ovom dijelu riječina uistinu opravdava svoje ime. Svaki detalj koji smo primijetili s obale postaje naš orijentir. Nije to puko spuštanje niz rijeku, već neprestano slaganje slagalice, zaveslaj po zaveslaj. Zlo je veličanstveni svijet vode i stijena. Nedugo nakon našeg istraživanja riječine, ono što smo otkrili podijelili smo s našom malom kajakaškom zajednicom. I ubrzo se dogodilo ono što smo svi priželjkivali. A Lovro i Davor postali su prvi koji su se usudili spustiti kanjonom. Nažalost, nisu imali kamere da zabilježe taj povijesni trenutak, pa su njihovi dojmovi jedini trag tog spusta. Evo ga, prošli smo! Topu ti gore neka izgleda s obale. Iz kajaka izgleda 3 put jače, da nisam bio u OG-u. Rekao je Čeri da mu je ovo najdivlja voda kaj ikad ne znam. Mislim da je, definitivno, u biti sam siguran. OG ga je spasio. Ali brutalno izgleda. Ništa, ići ćemo ponovo, ali ne znam ono. Ne, sad ne. I tako su njih dvojica otvorili novu dionicu riječine. A ja sam to htio vjekovječiti filmom. I konačno došao je moj red. Riječina me pozvala, a ja sam bio spreman. Darko, kolega kajakaš, odlučio je ostati na obali, osiguravati i snimati. Tako da sam bio 1 na 1 s riječinom. Iako nije preporučljivo veslati sam, osjećao sam se spremno. Dan je bio dobar, a riječina je bila savršena.
Sigurno sam ušao u kanjon i sad nema natrag. Jedini izlaz iz kanjona je nizvodno. Trema me polako sustiže, jer najteži dio me tek čeka. I evo ga. Ispred mene je tehnički najzahtjevniji dio rječine. Mjesto gdje sva silina vode pada u kaskadama i sabija se u najuži dio kanjona. A pritom tvori valove koji se odbijaju od kamenja i dolaze sa svih strana. Smirio sam glavu i fokusirao se. Odabrao sam najlakšu liniju i krenuo. Nisam savršeno pogodio liniju koju sam odabrao. Zbog treme sam bio tvrd i pomalo nespretno prošao brzacom, ali sam išao onuda kuda sam zamislio. Od ovog dijela nizvodno rijeka se polako smiruje i od sada nadalje čeka me čista uživancija. Ideja koja je nastala prije 2 godine napokon se ostvarila. Uspio sam zaveslati kanjonom rječine. No sad sam se pitao što slijedi dalje. Znatiželja me vukla istražiti ostatak rječine, do mora, ispratiti ju. Jer sada mi je u glavi ideja o prolasku cijele rječine kajakom. Odnosno onoliko koliko je moguće. Sada dolazimo do jednog od nekadašnjih 27 mlinova na rječini. Najpoznatiji od njih je mlin Žakalj. Odavde možemo nastaviti naš put po rijeci. Ovaj dio rječine također po prvi puta vidi kajak. Nažalost, kratak je dio koji se može veslati. I ubrzo dolazimo pred jedinstveni dio rječine, a to je slap Žakalj. Poseban i rijedak prirodni fenomen gdje je rijeka kroz tisućljeća probila vlastiti put kroz stijene. Ovaj slap nije samo prirodni fenomen, on je jedinstven u svijetu. Svojom silinom i ljepotom, slap Žakalj predstavlja krunu rječine. Proći kajakom preko slapa Žakalj moguće je. No da bi se skočilo kroz ovaj jedinstveni slap u svijetu, potrebno je pogoditi idealan vodostaj. Postoji prozor od svega nekoliko sati kada je to moguće. Nažalost, nismo uspjeli uhvatiti idealan vodostaj. Ipak smo mi većinom vikend veslači, imamo obitelji i poslove, pa ne možemo uvijek biti na pravom mjestu u pravo vrijeme. Srećom, naši prijatelji iz Francuske Paul i Milo
posjetili su riječinu s misijom da savladaju slap. Bon, là, on s'est préparé en 2 speeds parce qu'on a vu que la rivière elle a commencé à baisser genre très fort. On a attendu tout le matin. Et là, bah, logistiquement, c'est pas facile parce qu'on est 2. En vrai, le problème avec cette chute, c'est que la sécu, elle est quasi impossible. Donc, t'es engagé, t'es engagé. Njihov podvig otvara vrata onima poput nas, koji sanjamo o istom poduhvatu. Sada je samo pitanje vremena, kada će sljedeći kajakaš osjetiti snagu slapa žakalj pod svojim veslima. Nadalje, riječina se nastavlja u svom prirodnom toku. I sad smo već jako blizu mora. Ovaj dio riječine izgleda odlično za veslati kajakom. No ponovno nailazimo na umjetnu branu, koju ne možemo proći. Bez mogućnosti izlaska prije brane, ovi brzaci morat će ostati netaknuti. Ideju veslanja riječinom od izvora do mora ipak neće biti moguće ostvariti. Pomalo tužan tom spoznajom, iz rijeke izlazim sretan, jer sam imao priliku otkriti ljepote riječine. I sada imam priliku pokazati ju svima vama. Ona nas poziva ne samo na avanturu, nego i na odgovornost. Da brinemo za nju, za njezine obale, za njezin tok i bioraznolikost koju čuva. Ali hoće li riječina ponovno postati rijeka koja teče, ili će ostati simbol čovjekove intervencije, ovisi o svima nama. Jer grad koji teče, zaslužuje rijeku koja teče. On the road, I've been away for far too long, but now I'm on my way back home. I hear the west winds calling out my name. They telling me to head your way, down your road and past your gates. Keep your eyes on the horizon. I was looking to belong when I'd already found my